Otkako se pojavila na estradnoj sceni, Elvira Rahić je svojom prefinjenom pojavom, a prije svega odmerenim ponašanjem, osvojila srca širokog auditorijuma i opstala je svih ovih godina kao takva drugačija od svih pjevačica i na taj najljepši mogući način. Nikad se nije skidala, što je svojstveno njenim koleginicama, naprotiv, zračila je svih ovih godina jedinstvenim modnim izrazom. Sve što se njoj dešavalo lijepo, njena publika, ali i saradnici radovali su se tome, pa isto tako sa teškim životnim momentima koje prolazi mjesecima. Svi oni koji je poznaju saosjećaju sa njom, a ona je po prvi put javno progovorila o mukama i težini bola koji je zadesio. Odmjerenost je jedna od ključnih riječi koja karakterizira damu poput Elvire Rahić, koju smo u posljednje vrijeme vrlo rijetko vidjeli u medijima, jer se krajem prošle godine suočila sa najvećom životnom boli, gubitkom oca, te se iza osmiha za kamere, nažalost, krije velika tuga. Ja sam neko ko zna i da sakrije svoju tugu i svoj bol kad je profesija u pitanju, jer meni niko od vas ne može da pomogne, niko od vas ne može da smiri moje osjećaje kad naiđu i niko ne zna u stvari mimo kamere i ekrana kako se ja osjećam. Možda uspijem malo više da se i nasmijem i da pokažem drugu stranu Elvire i jačinu, ali ipak ta jačina dolazi iznutra i možda meni upravo neko daje drugu energiju preko tih misli, riječi, savjeta koje su postojale. Život i posao idu dalje, tako da je i Elvira morala nastaviti s pjevanjem bez obzira na tugu i bol koju osjeća. Ja sam najvećeg prijatelja na svijetu izgubila. Ne znam šta bi rekla, moramo raditi, to da. Jedan određeni period nisam zaista radila, napravila sam pauzu od svega i od pjesme i od života, čini mi se, jer moj najveći vjetar u leđa su moji roditelji, sestre, moja porodica, sada muž i dijete. Znači ja živim za svoju porodicu i oni su moja najveća snaga, a onaj neko koji je noćima ne spavao, koji je stajao na svoje noge da bi ja prespavala, i ko me je čuvao i ko je uvijek bio tu, i njegova slika koji sad, je upravo bio moj babo. I bilo mi je teško da krenem, jer ja moram dalje, da. Prolazi život, ostaje svijeta. On je uvijek zaista bio ponosan otac. Uvijek je govorio da sam ga ispoštovala sve ono što je zahtijevao od mene kad krenem već ovim stazama. Tako da ja sam sretna što je tako bilo i što je do kraja stvari govorio da sam ga za sve poslušala što je želio. Imao je i tekako razloga da se ponosi kćerkom kao što je Elvira. Uvijek je svoju karijeru gradila nenametljivo, trudom i radom. Nije imala drugi izbor nego sakupiti snagu i krenuti dalje kako najbolje zna. A ono što je raduje jesu noviteti koje priprema. Ja radim ovih dana na novim pjesmama, novi kompozitori, nove ekipe. Ajta, sve promijenilo. Sve novo. Ja sam kod vas malo i pričala o pjesmi koju radio Peđa Medenica i Enđi Mavrić. Sad idem dalje na još par kompozitora sa kojima se dogovaram. Vidjet ćemo, znači, o tom potom. Ali tu je Elvir Uzunović koji je toliko hitova napravio, koji je i sam pjevač, ali eto, mi u posljednje vrijeme, skoro godinu dana, radimo skupa sve žive svirke, tako da napravi odlične pjesme za mene. Jedna pjesma se zove Žurka počinje, pa vidjet ćemo kako će to na kraju biti upakovano. Naravno, vi ćete raditi spotove i tako. Šta je razlog da si odlučila promijeniti ekipu? Pa ne znam, možda ta želja za malo promjenom, da nije Elvira 100 godina, kako ja znam reći 100 godina, ista. I nekako u posljednje vrijeme baš i ne volim kad mi ponude ljudi pjesmu kad kažu ovo mi baš liči na tebe, a ja ne volim da to liči na mene, ja volim nešto novo, da to ostane u stvari samo ono što liči na mene, da je samo taj moj glas i ništa drugo, znači da se promijeni melodije i sve, i to sam sad upravo sa ovim ljudima dobila. Peđa je baš potrefio ono što ja volim te sentimentalne pjesme. Crni zidovi su... Poplakati uz tu pjesmu. Crni zidovi su fantastični. U moru pjesama koje u zadnjem talasu trenda miksaju raznorazni DJ-evi, Elvira bira baladu punu emocija, iako je upravo ona među prvima i započela taj trend. Ja sam to davno radila prva.
Ja sam to snimila prije koliko godina, onaj pjesmu Bosanac sa DJ Denijem, on je malo blaža varijanta od ovih DJ-a. To sam ja eto davno snimila. Sada već ne bi, sada mi je to previše gužva, ja se sad iz toga izvlačim i nastavljam dalje sa novim pjesmama, novo ruho, novo sve. To što ona planira izgleda bit će drugačije od svih instant i trend pjesama, njen cilj je trajati, što uspijeva svih ovih godina. Spoj novih saradnika sigurno će doprinijeti da njene nove pjesme iznjedre novu Elviru koja će pozitivno iznenaditi publiku.